ne samo prijateljsko, nego značajno stručno druženje. Koliko nam je bitno da ovdje dijelimo stručne spoznaje i prijateljstvo, iza nas su 3 godine koje nas zapravo trebaju stalno podsjećati koliko nam je to važno. Dakle, mi smo imali iza sebe uistinu cijeli svijet, pa tako i u našoj zemlji, COVID-19, pandemiju, nećemo se prisjećati kako smo prolazili kroz sve to, ali ne smijemo zaboraviti, jer upravo znanja, znači sva kreativnost vaša, svakog vas pojedinca koji ovdje sjedi, je imao različite kreativnosti, spoznaje i to moramo dijeliti i prenositi na nove generacije. Dakle, mi ne znamo što će biti za dan, 2, 3, 5, opet biti povezano sa infekcijama bolničke skrbi. Dakle, mi nismo znali postupati, cijela svjetska znanstvena zajednica nije znala kako se nositi s COVID-19 u početku. Dakle, do spoznaja se dolazilo kroz kliničku praksu. Moj prvi, ovdje su živi svjedoci, tako da ne izmišljam i ne pretjerujem, prvog koga sam tražila i ko mi je bio prvi savjetnik i na prvi sastanak pozvala su bile ove dame iz bolničkih infekcija. Jedna od njih je u 3 noći slala, podcrtavala, žutila što trebamo pratiti, što je objavljeno, što je novo. Da moramo prenositi našim generacijama, vjerujte mi, ja sam svjedok, dijeleći s njima te znanje i dijeleći s vama, jer sam pružila da užasno veliku kreativnost su činili baš u Hrvatskoj. Ali nismo dijelili između sebe. Mi smo mogli upoznati svijet da prije skine rukavice, jer mislim da smo ih prvi, mi svi skupa zajedno nosili. Ali nam treba ovog zajedništva da ove dame i naše sestre iz bolničkih infekcija rade izvrsno, profesorice da ne spominjem, jer meni su bili sigurni oslonac kako se ponašati u svemu tome. Dakle, svu vašu kreativnost, sve vaše spoznaje dijelimo zajedno s njima i preko njih, nek budu spona koordinacija, da ne da Bože dođe neki virus drugi, onda ćemo manje imati, jer rezultat toga će spriječiti da imamo bolničkih infekcija koje će zapravo kositi ljude kao što su u svjetskoj populaciji svjetskih bolesnika u drugim bolnicama, ako se prisjetimo snimki iz Italije, iz Kine i drugih zemalja. U istinu, s radošću vas sve pozdravljam. Podijelite spoznaje iz vaše prakse, iz vaših bolnica. Ali te 3 godine, a 4, su utjecale i da mi jedna drugoj budimo prijateljski oslonac, rame, da bolje djelujemo i da sačuvamo zdravlje jednih drugih i zato u ovim hodnicima i uz ove stolove i okrugle i četvrtaste dijeliti prijateljstvo, nek vam to bude i stručni i prijateljski doživljaj koji ćete ponijeti iz ove dvorane i vjerujem iduće godine opet u Krašu, ali nadam se da će se iduće godine moći družiti s vama. Od srca vas pozdravljam.